Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite emisiju 1 na 1. Gost večerašnje emisije je koordinator Mosta u Dubrovniku Josip Mikuš. Kroz emisiju vas vodi Danijela Demarin Hasanović. Dobar večer, poštovani gledatelji. U ovotjednom izdanju emisije 1 na 1. Nemam često priliku razgovarati sa biologom koji je ujedno i oceanolog, koji je ujedno i političar. A nekad je radio u Dubrovačkoj biskupiji. Dobar večer, želim gospodinu Jošku Mikušu. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer vama, gledateljicama i gledateljima, i hvala na pozivu. Ovako sam nekako nabrala sve vaše titule ili bivše titule kako bismo nekako dali do znanja o čemu ćemo večeras razgovarati, jer mislim da ćemo imati niz tema. Politika je nekako u fokusu. Idemo prije svega, biolog, oceanolog, pojasnite nam što ste točno. Pa to je rezultat školovanja, obrazovanja, one ljubavi koja je znači nastala. Evo danas je Svjetski dan učitelja, pa ujedno koristim priliku odmah na početku čestitati svim. Tu nekako ja spadam. Nastavnici, učitelji, odgajatelji, svi su tu. Ja to sve stvarno svodim pod učitelj. Bez obzira što si, jesi profesor, nastavnik, učitelj, teta u vrtiću, odgajatelj, što god. Dakle, svima iskrene čestitke i svi učitelji znaju kako je biti učitelj. A evo ja mogu zahvaliti svima onima koji su radili na meni, počeš i naravno od obitelji, ali sad pogotovo mislim na one koji su ulagali svoju energiju, ljubav, vrijeme, znanje, vještine u zidanju ličnosti jedne. Mislim, kakav sam ispao, takav sam ispao kao svi mi. Mislim, nešto je naravno i do nas, na nama. Pa ja volim reći da one ono loše zapravo, što kod sebe ja i ne volim, a možda ne vidim pa vide drugi, to sam ja napravio, a ono dobro su napravili drugi na meni. Pa evo, hvala svima i rado ih se svih sjećanja, onih pokojnih i ovih živih. Dobro, učitelji su nas sve nekako oblikovali. Svi se sjećamo onih koji su nas nadahnuli da postanemo ono što jesmo tako danas. Je. Što je vas točno natjeralo, to je motiviralo da postanete biolog? To je da se odlučite baš za, da, za tu pa, granu. Zanimljivo je zato što sam za sebe uvijek mislio da sam po nekakvoj unutarnjoj vokaciji skloniji više humanističkim znanostima i humanističkoj disciplini. Osobito me privlačila povijest, arheologija, filozofija također. Međutim, eto, stjecajem okolnosti upoznao sam tada jednoga i sada naravno eminentnog našeg, možda jednog od najvećih stručnjaka u području biologije mora, odnosno oceanologije i planktologije. To je bio akademik Frano Kršinić, koji me od 7. razreda osnovno onako prigrlio i tako sam završio zapravo na... Uopće nisam dalje razmišljao, jednostavno je to bio moj put. Prirodni put, na prirodni put koji me odveo na PMF, na Prirodoslovno-matematički fakultet, na studij biologije, ekologije, inženjerski smjer, i to sam završio. Kasnije, radom u institutu, našem sadašnjem institutu za more i priobalje, poslije diplomski studij, pa onda kasnije na sveučilištu doktorat, jednostavno nas usmjeri u ta područja. Ovdje mogu evo ispričati jednu anegdotu, neće biti duga. Pokojni profesor Gamulin, koji je bio jedan od najstarijih, jedan od temeljitelja zapravo planktologije i mogu reći oceanologije na Jadranskom moru, prilikom upoznavanja, dakle kada me profesor Kršinić, akademik Kršinić odveo k njemu, on me pitao: mali, što tebe zanima? Ja sam rekao, koji iz puške sam ispalio, morski sisavci, kitovi, dupini. Onda se onako nasmijao, mudro mi je rekao, zavoljet ćeš ti plankton. Znači, opet se vratimo u nekakve gabarite naših mogućnosti. Ja? Tako da je to sve nešto utjecalo. A budući da sam tijekom studija biologije u Zagrebu odslušao i teologiju na Institutu za teološku kulturu Rajka, to mi je dalo onu drugu dimenziju koju sam ja uvijek volio, to je ta humanistička. Da, uvijek se pitamo kako ljudi kombiniraju prirodu, vjeru. Sjećam se da sam u osnovnoj školi čak imala profesoricu koja je predavala biologiju i vjeronauku, pa je to bilo onako prilično nevjerojatno. Odakle biolog, da sad ne spominjem sve ovo ostalo, u politici? Vi ste sada koordinator Mosta u Dubrovniku posljednjih 7 mjeseci. Mm-hmm. Dakle, imali ste nekih pola godine, o tome ćemo malo kasnije, ali što vas je privuklo inicijalno? Mislim, nisam jedini biolog u politici u Hrvatskoj. Svakako da nisam, nego sad govorim o prirodnim znanostima i sad odjednom nešto malo drugačije. Recimo, Angela Merkel je bila kemičarka, pa je bila u politici. Pa, politika me je oduvijek privlačila. I
tamo negdje tam od 90. godina, dakle kada smo stekli neovisnost, kroz Domovinski rat i one godine kada je nakon Oluje zapravo trebalo Hrvatsku postaviti na noge i kada je to radio tada predsjednik Tuđman sa svojom ekipom, a mogu reći čak i prije toga još na prvim parlamentarnim izborima, ja sam se nekako našao na strani, ajmo reći, ili u polju demokršćanstva. Budući da tadašnji demokršćani nisu bili zapravo sa HDZ-om, moram priznati da od početka mi je postojala jedna ta nesimpatija, ajmo tako reći, prema tadašnjoj vlasti, uspostavljenoj vlasti, ali bila borba za hrvatsku neovisnost i svi smo bili kao jedan i to je bilo važno i tako je trebalo biti. I kamo sreće da je malo više toga i danas. Međutim, ono sve što se tad događalo nije mi se baš sviđalo i slušao sam i one pametnije od sebe, od pokojnog Gotovca pa dalje i jednostavno to je bilo u meni zapravo želja da nešto pokušam pridonijeti, dati tako je zajednici, a da ne bude ništa vezano za korist nekakvu ili za nekakav dobro, interes. Da se ljudi kažu da se zapravo, to jest javnost tako percipira, da se ljudi uključe u politiku, eto da bi se ipak nekako koristili. Saborski zastupnici imaju dosta velika primanja, pa onda imaju dosta one velike mirovine. Jednostavno je teško ne percipirati stvari kroz tu prizmu. Ali ako se okrenemo unazad, dakle u ovih naših 30 godina, ali ne samo 30 godina, možemo se mi vratiti i dalje u prošlost, naravno. Ono sve što se događalo sa zadnjih 30 godina i kako je povezano sa onim, i to ne mislim samo kroz povijesne događaje, nego i kroz strukture, jer se radi o ljudima koji su zapravo nekada bili negdje i to su nastojali zadržati, bilo u gospodarstvu, bilo u politici, bilo dakle, u nekim drugim djelatnostima. Ali jednostavno, eto, percepcija javnosti je takva i mislim da je s pravom takva, nažalost. Da, mislite li takvu percepciju, zapravo imate li vi takav dojam možda i o vladajućima ovdje na lokalnoj, nacionalnoj razini? Imam. Imam takav dojam. Imam takav dojam, pri tome ja previše ne lučim tu, ne razlikujem poziciju od opozicije. Mislim da su se mnogi, nekad su na mjestu pozicije, nekad su u oporbi. Mislim da su mnogi, ako ništa, onda nekakvim putem, dok su dakle, hodali tim putem, dok su bili u politici, da im se javilo vjerojatno ta želja da ostanu tu, jer, da parafraziram onaj HDZ-ov pred prošlogodišnji slogan, vlast je slast, zapravo. Nažalost, ja ne znam zapravo je li nažalost, ali meni osobno nažalost. Ne vidim kako su se mogle dogoditi neke stvari u osobnom životu, a mislim svjedočimo tome pojedinaca, da od nekakvih ljudi koji su bili negdje radili u nekakvoj privredi, kao nekakvi inženjeri ili radnici obični možda ili profesori, evo nastavnici, i tako da danas imamo ljude koji posjeduju ogromna materijalna dobra i moć. Pa ih onda zaborave upisati u imovinske kartice. Tako. Pitala sam vas odakle vi u politici, jer me zanima i vaš politički put. Nije MOST prva stranka, to jest prva politička stranka koju ste zapravo nije. Spomenuo dali sam da je to, spomenuo sam da je to bilo demokršćanstvo, tako da je Hrvatska kršćanska demokratska unija zapravo, odnosno Kršćanska socijalna unija koja je kasnije iz nje nastala, da su bile zapravo opcije koje sam 90 godina prigrlio, ajmo tako reći. I to je bio prvi sudar sa nekakvom realnošću u politici, isto koji mi se, moram priznati, nije baš svidio, ali je politika ono umijeće mogućega, jer je tako da ono, ili digneš ruke ili rečeš idem pokušati nešto. Možda malo je i ovisnost očito, kad se čovjek navuče 90-ih, pa još 2023. Bio je tu i Hrast isto, kao pokret koji je nastao, to već sam i to jednom prilikom ispominjao. Tu sam naime i upoznao Božu Petrova, Nikolu Grmoju i još neke druge ljude koji nisu danas ili jesu danas u Mostu, a gdje smo
meni se tad činilo, bili započeli jednu dobru priču, meni se ona svidjela prvenstveno iz razloga participativnog glasovanja, odnosno sudjelovanja na izborima. Ta mi se ideja jako svidjela, nije to bio jedini razlog, naravno. Međutim, ono što se kasnije događalo sa Hrastom, me to pokolebalo. Svo zlo s time, što bi rekli, danas ste u Mostu prošlo nekakvih 7 mjeseci od kako ste postali koordinator. Bilo je jedno turbulentno razdoblje prije toga. Odlazak Mara Kristića djelovalo je kao da Most hoće li opstat, neće opstat. Dogodila se skupština, izabrani ste. Sad, malo s odmakom, kako gledate na to razdoblje prije nego što ste izabrani za koordinatora? Je li moralo doći do tog raskola sa Marom Kristićem ili je postala opcija koja bi možda on ostao unutar stranke samo sa malo drugačijim vodstvom, sa drugačijim smjerom? Da. Mislim da nije pitanje je li moralo doći jer se dogodilo. Dakle, razmišljanja sad o tome zašto, što i što bi bilo, da je bilo, kad bi bilo, mislim da nisu pitanja koja nas vode k nekakvim dobrim rješenjima ili nekakvom napretku, nego jednostavno se tada u Dubrovačkom Mostu dogodilo to da dio članstva nije bio zadovoljan sa načinom kako se, dakle ne sa osobom kao takvom, nego sa načinom kako se radilo u tadašnjoj gradskoj organizaciji, odnosno gradskoj koordinaciji, ili kako se zove. Ja sam bio, odnosno ušao sam u županijsku skupštinu prije 2 godine na listi Mosta kao nestranački. Da, nestranački, zapravo ujedno i zamjenik, kandidat za zamjenika župana Božu Petrovu. I bio sam u županijskoj skupštini, ali sam tu, u Dubrovniku sam. I onda naravno su počeli razgovori, počeli su dolaziti upiti neki, između ostalog od strane medija. I onda jedna odgovornost, kad već u nešto uđeš, a dio ti ljudi kaže budi ti, pomoći ćemo, zajedno ćemo raditi, moj uvjet je bio timski rad, onda sam jednostavno morao pristati zapravo. Želio sam to, naravno. Postati koordinator. Nisam bio prisiljen na to, tako je, kandidirati se za mjesto koordinatora, ali nije nešto, dakako, nešto što je bilo protivno nekakvom mom habitusu, ali s druge strane, doista sam razmišljao što to znači i gdje to vodi, što mi to znači za, a bit ću iskren, za moj komod. Dobro, pitala sam je li se moralo dogoditi to sa Marom Kristićem, jer on je ipak taj koji je u gradskom vijeću, što znači da je Most sada izgubio svoje mjesto u gradskom vijeću. Gradsko vijeće čije su sjednice jako praćene od strane lokalnih medija, to jest lokalne javnosti. Jesu li morale se dogoditi takve posljedice? Kako to komentirate? Posljedice su se očito morale dogoditi, jer Maro Kristić nije bio voljan zapravo ući u razgovore, dijalog, ući na kraju krajeva kao kandidat za koordinatora, jer se mogao kandidirati, već se on sam povukao. Njega nitko nije zapravo izbacio, on je sam svojom voljom izašao i zadržao je mjesto koje mu pripada, jel, u gradskom vijeću. Rekli ste da ste inzistirali na timskom radu, da vam je to bilo jako bitno. Što to znači da timskog rada nije bilo prije? Pa, mislim da nije bilo na način, evo ja ću sad reći moje viđenje zapravo, da nije bilo na način kakav se, na primjer, meni sviđa. Kad kažem timski rad, onda prvenstveno mislim na iznošenje nekakvih ideja, onda jedan argumentiranu raspravu oko tih ideja i prihvaćanje one ideje koju većina u timu zapravo podrži, odnosno za koju se većina založi. Mislim da toga nije bilo. Što se onda događalo? Da bi Maro Kristić sam nadošao na nekakvu ideju, priopćenje, sam pa to tako posao, je, tako bez je, koordinacije? Maro je dosta vičan tom poslu. Maro je i sam isticao da je političar i da on to želi biti i jednostavno je u tome već dugo vremena i on je taj koji je prepoznavao teme, koji je prepoznavao neke stvari koje su njemu bile očito zanimljive, nudio je ostalima
Ja stvarno ne mogu tu sada govoriti da je bilo sve grozno, jer sam bio dijelom u tome kao županijski vijećnik uključen, ali ne potpuno. Dobro, vi ste se pridružili nekoliko mjeseci prije zapravo Točno, ali sam svejedno kao županijski vijećnik, gospodin Marko Mujan i ja smo bili dijelom, sudjelovali smo u tim nekakvim sastancima, ne uvijek, kažem, ne za sve. Ja tad nisam bio taj koji sam iznosio nekakve svoje, jer sam smatrao ideje, jer sam smatrao uvijek nešto bi predložio, ali nisam toliko inzistirao na tome jer ipak nisam bio član Mosta i mislio sam da oni koji su članovi Mosta imaju naravno prednosti i prvenstvo i da oni su ti koji trebaju, u konačnici oni moraju odlučiti. Dobro, ali ono što je bitno, prijedloga je bilo. Tim prijedloga je neaktivan. Tim je bio, dakle, tim nije, tim, to je koordinacijski tim. Naš sadašnji koordinacijski tim ima 5 članova, onda je imao 3 člana, nije funkcionirao. Znači, radilo ali niste se promijenili svo članstvo, promijenili ste samo osobu na čelu. Ne, mi nismo uopće mijenjali članstvo. Naravno da se neki ljudi vežu za neke druge ljude, to je tako normalno. I onda doživljavaju možda, to je inače u životu, ne mislim u politici, svugdje je tako, u firmama, u školama, u gdje god ono, pogledate, jeli? Ljudi se vežu za nekoga i onda doživljavaju kao nekakve lomove. E sad, naravno, vama medijima je to uvijek atraktivno i vi ćete to iskoristiti, onda ćete to još na neku potenciju malo podići. Duše, mi pitamo vas, dakle što vi kažete, mi ćemo to prenijeti. Pogotovo nije to tako bilo, zanimljive situacije se događaju kad, na primjer, se događa da se dvojica članova upravo vaše stranke, nedugo nakon što ste vi preuzeli vodstvo, mislim da je to bilo u svibnju ove godine, javno se prepucavaju i svi mogu zapravo čitati njihove komentare. Jedan drugoga nazivaju Jugoslavenom, drugi dovodi u pitanje njegov ratni put. Da. E sad, što se tu dogodilo? Je li to razriješeno? To je blagodat našega današnjega doba, kada je sve to javno vidljivo i dostupno. Ali nije to u svakoj stranci tako? Samo u pojedinima nekako te svađe dođu na vanka? Ja mislim da je u mnogim strankama je tako. Samo pa vladajući se dosta lijepo drže. Tako je. Razlika je u tome što vladajuća stranka, konkretno HDZ i njezina sestrinska nevladajuća stranka, su zapravo slijednice komunističke partije ili Saveza komunista. I oni imaju jako dobro ustrojenu stegu u svojoj strukturi. I tamo jednostavno vi ni nemate mogućnost, odnosno možete, ali onda znate koje su posljedice. Odnosno nećete radi čuvanja svojih nekakvih privilegija, svojih mjesta i slično, jednostavno u to nećete ulaziti. Most doista nije, Most nije nikakva savršena opcija. Dakle, ne radi se o nekakvom, na primjer, stranci ili nekakvoj organizaciji koja je sad to Bogom dana i sve savršeno i tako. Ne, jer je činimo mi ljudi. Gdje god smo mi ljudi, tu nije savršeno. Nije savršeno u vašoj kući, nije savršeno u mojoj kući, nije savršeno u ovoj zemlji, nije savršeno na planeti. Prema tome, mislim da je to jasno. Dobro, savršenstvo svakako nešto nedostiže. Nego vas pitam, je li se izgradilo to sve između Ivice Bana, Marka Mujana? Da mi dopuštamo, dakle, da dopuštamo razmišljanja, mišljenja, privatna mišljenja, osobna mišljenja. Meni nije drago da se ljudi, odnosno ja to ne volim, jednostavno ne volim ni na kojoj razini, bilo gdje ne volim kada se ljudi, ajmo reći, prepucavaju ili svađaju, ali mišljenja su dopuštena, a samo ono što mi na našoj koordinaciji, dakle u našem koordinacijskom timu raspravimo i s argumentima i što donesemo većinom glasova, to postaje obvezujuće za sve članove Mosta, našeg gradskog Mosta, ne samo za koordinacijski tim i mene kao koordinatora, bez obzira što ja možda mogu imati drugačije mišljenje o tome osobno. Tko je izletio izvan tih okvira? Pa da kažete da nije poštivo to vaše mišljenje koje ste imali, koje ste zajednički praktički izglasali. Pa, gospodin Marko Mujan je iznosio svoje mišljenje. Dakle, on cijelo vrijeme iznosi svoje. Tako, on iznosi svoje mišljenje i on to i kaže. On reče, to je moje mišljenje, a to nije stav Mosta. Znači, gospodin Ivica Ban, on je, što se tiče ovih političkih stavova, je iznosio stavove gradske koordinacije Mosta. I kako se razriješili tu situaciju? Ipak ste vi koordinator, što znači da ste na neki način odgovorni za to što se događa unutar stranke. Pa evo, ja sam, kako se to iznosi na vanka? Ja sam više išao prema gospodinu Banu, naravno, jer je on član koordinacije Mosta i više sam razgovarajući s njime zapravo nego sa gospodinom Mujanom, koji je ostalom na županijskoj razini, koji sad više nije ni u Dubrovniku, nego što sam s njime, ja sam malo razgovarao, ali nisam toliko zapravo
brusio neke stvari kao sa gosparom Banom, koji je jedan vrlo razložan čovjek, ali znate, kad vas neko takne malo bocne, onda se maknete, reagirate, tako da. Je li vas to malo iznenadilo, takva javna svađa? Portali su to prenijeli, čak smo im izvijestili o tome. Ne mogu reći, bio bih naivan da kažem da me iznenadilo. Mogu reći da mi nije bilo drago, ali ne mogu reći da mi je baš sad iznenadilo. Nije vas onda ni naljutila? Nekako ste smiren čovjek, tako da ne možemo zamisliti kako to izgleda kad vas nešto naljuti. Neki znaju. Neki znaju, da. I nekad čak i glupost. Mostovci još ne. Evo. Znači, dobri su za sad. Prvih 7 mjeseci prolaze. Mislim da sada, da, mi ostvarili smo taj jedan timski rad i timsko odlučivanje, informiranje članova, za sada uglavnom preko naših društvenih mreža, stranica na društvenim mrežama i mailova koje idu izravno članovima. Imali smo i jedno okupljanje članova povodom Dana državnosti. I naravno sad idemo evo prema jeseni, pa nam je plan malo se više pozabaviti i jače i naravno gradskim temama i našim članstvom. Dobro, što još radite, doznat ćemo malo i za reklama, to je onako za reklame. Kad se nešto prodaje također zvuči dobro, vraćamo se uskoro. I natrag smo u studiju, nastavljam razgovor sa Joškom Mikušem ili Josipom Mikušem. Ne znam što vam je draže, kako da vas zovemo? Kako god želite. Joško je od Milja, Josip mi je u dokumentu, a Joško je onda ćemo biti od malena po djedu. Onda je gospar Josip Mikuš. Rekli smo, prije 7 mjeseci ste preuzeli most u Dubrovniku. 7 mjeseci djeluje kao dug period, pogotovo ako se uzme u obzir da je to jedna lokalna, recimo, organizacija. E sad, rekli ste, pred nama je posao kad smo vas snimali na izbornoj skupštini. Kako ste posao odradili u 7 mjeseci? Pa, rekao sam već da smo najprije željeli konsolidirati nas kao tim, ovaj gradski tim. A do tada most, mislim, ja sam zapravo želio znati i odnosno želio sam vidjeti što me sve tu, što će me dočekati. A moram priznati zapravo da sam se iznenadio da nije bilo zapravo previše ničega. Osim nekih materijalnih stvarčica. Kako mislite, kostura iz ormara, nije bilo previše nekakvog ostataka? Ne radi se o kosturima, ali želio sam da točno znamo kako ćemo raditi, po čemu, da imamo i poslovnik i pravilnik, dakle da postoje neki dokumenti, a toga nije bilo ništa. I onda nam je slijedilo zapravo dovođenje u red, dajmo tako reći. Kako je stranka funkcionirala bez dokumenata osnovnih? Ne znam, pa to treba pitati one koji su je prije toga vodili. Ali mi sada imamo dokumente na temelju kojih mi radimo i na temelju kojih zapravo pravovaljano odlučujemo. I u konačnici zanimao me naravno i popis članova. Taj popis sam želio imati, vidjeti ko su ti članovi. I naravno da ono što sad zapravo bismo trebali, odnosno što je moja želja, je da mi te članove pokušamo okupljati. Imamo problem, to znamo, mislim, to je ono što članstvo i zna, problem s prostorom. Nadam se da ćemo ga riješiti, da ćemo imati mjesto gdje će se i sad... Znači, aktivno radite na to, pretpostavljam. I koliko imate sada članova? Zadnji put kad ste bili kod kolegice Marije Njauro, bilo je 60-70. Dakle, sad ima negdje 60, možda 58 članova. Aha, i ste to izgubili, broj članova? Dvije članice su se ispisale. Je li postoji neki razlog ili... Ne znam to. Niste razgovarali s njima? Nemam ja uvid u to. Znači, ja samo dobijem informaciju. Niko sa mnom nije razgovarao. A kad se to dogodilo? A to se dogodilo odmah tamo negdje. Ono, kad je Maro otišao, onda su vjerojatno i one. Mislite da su pošle za njim jednostavno, da je to nekakav razlog? Ne znam. To ne znam, stvarno. Pa ili namiravate, rekli ste da pokušavate okupiti članstvo. Na koji način pokušavate onda privući nove ljude da vam dođu? Da, taj dio nisam rekao. Možda je važniji da sad imamo 6, odnosno 7, novih zahtjeva smo od tada, dakle, imali. Znači, vi ih morate procesuirati, nećete bilo koga prihvatiti. Naravno, mislim. Pa nećete, ne biste ni vi zapravo prihvatili. Vi Koperovićan iz EDS-a prošli tjedan što je rekao, nećemo mi bilo koga. Pa nije, ne radi se o bilo kome, naravno, nego se želi vidjeti motiv, zašto netko ulazi, jer u konačnici svako onda može nam, mislim da je to čak negdje ispomenuto, može Ivo Sanader doći i poslati pristupnicu i onda ga automatski učlanimo. To ne ide baš tako.
znači imamo... Kako bi bilo lijepo da Ivo Sanader počne mahati sa članskom iskaznicom Mosta. Da, bilo bi vama zanimljivo, ali ne bi bilo lijepo. Medijski zanimljivo i sigurno se ne bi dogodilo. Dakle, nije nešto što je moguće, ali u svakom slučaju imamo novih članova, to sam htio zapravo reći. Tako da taj broj je zapravo, koliko sam rekao, 58, zapravo je sad 65, ali čekamo naravno još neke stvari što ste radili unutar koje stranke. Mora predsjedništvo odraditi. Rekli ste da ste se unutar stranke malo konsolidirali, napravili ste te neke dokumente i to. U javnosti smo mi vidjeli pokoje vaše priopćenje, vidjeli smo tu i tamo presicu. Je li to dovoljno odjeknulo u javnosti kako ste se vi nadali? Vi ste čak i na toj izbornoj skupštini rekli da se nadate da će mediji popratiti sve vaše istupe. Pa budući da nemamo gradskog vijećnika više, dakle to je, sami ste rekli, mjesto koje je sjednice gradskog vijeća koje su dosta praćene od javnosti, onda je zapravo su priopćenja za medije reakcije na pojedine događaje za koje pogotovo one za koje smatramo da su važne, su način kako se možemo pojaviti u javnosti, odnosno više biti prisutni u javnosti. Mislim da je to posebno došlo do izražaja na temi ove takozvane brze ceste, odnosno prometnice, koja bi trebala spojiti Dubrovnik sa zračnom lukom. Ja, tu smo popratili vašu konferenciju za medije, svakako dosta angažirali, na izboru. Tako je, tu je doduše i nešto i zbog toga što tu temu doživljavamo i kao jednu svoju temu, ajmo tako reći, budući da je deklaracija koja je donesena u gradu, koje je Gradsko vijeće grada Dubrovnika donijelo, zapravo predložena od strane Mosta. Odnosno, Mostov tim je napravio tu deklaraciju, a tada, tada je Maro Kristi, tadašnji vijećnik, je nju predstavio. Doćemo svakako do trase brze ceste jer je zanimljivo jer ste dosta o njoj govorili. Prije toga, možda ljudima teško na temelju pokojih priopćenja nekako svrstat Most u Dubrovniku. Znamo da lokalna i nacionalna razina često nisu iste, da se ne morate slagati vezano za mišljenja, niste, ne znam, kontra HDZ-a ili ovoga ili onoga, jednostavno tako stvari funkcioniraju. Gdje vi lokalno stojite što se tiče svjetonazora? Imate li u gradskom vijeću nekoga, na primjer, da biste rekli da biste mu se priklonili ili da se slažete sa svime što ta osoba ili ta stranka radi? Pa mislim da, ovako, ja se ne bih priklanjao nikome. Znači, imamo svoje... Čisto da vas negdje svrstamo u neki koš. Da biste voljeli. Imamo svoj program, imamo svoj... Uostalom, u siječnju ove godine Most je izašao sa jednim svojim načelima kojima se jasno definirao kao jedna moderna stranka, građanska stranka desnoga centra. Prema tome, to je naša politička pozicija i u tom programu koji je gdje su se naglasile neka svjetonazorna načela kao što su sloboda, pravednost i obitelj, i na tome onda se gradi sve ostalo vezano naravno za programske točke. Mi zapravo tu i u Dubrovniku stojimo i meni osobno, ja sad govorim za mene osobno, nije važno, mislim, je li čovjek lijevo, desno, gore, dolje. Ako je on pošten, dobar čovjek, mislim da sa svakim se može surađivati, ali uvijek, odnosno kad tad dođete do nekih tema koje vas mogu sukobiti ili gdje se možete razići, i onda naravno s te strane je dobro možda paziti ili gledati ko su te opcije ili političke stranke, političke opcije u našem prostoru. Dosta lokalnih stranaka bi rekla da, na primjer, svjetonazor više nije toliko lokalno važan, jer kažu bitni su projekti, a svi se naravno zalažemo za to da nam nema prometnih gužvi, da svi mladi mogu imati stanove, da nam svima bude lijepo ovdje živjeti u gradu, da sva djeca imaju mjesta u vrtićima. E sad, koliko su svjetonazori uistinu bitni lokalno? Hoću vas pitati, u slučaju da dobijete recimo određeni broj vijećničkih mjesta, s kime biste koalirali, to je s kime bi vam bilo u redu surađivati ili koalirati makar program? Ovako ću vam sad odgovoriti vrlo konkretno. U jednoj emisiji sam bio zajedno sa radijskoj emisiji, bio sam zajedno sa kolegom Caporom iz Srđegrad, i to je bilo pitanje konkretno postavljeno, biste li vi surađivali sutra u nekakvom sazivu ako biste se našli zajedno. Budući da je prvu riječ uzeo gospod Capor, on je izričito rekao ne, odnosno teško, zbog svjetonazornih razlika.
Ja sam na to rekao da mi je žao ako je to čvrsti stav. Jer oko nekih projekata, spomenuli ste projekte, oko nekih točaka se itekako možemo složiti i sigurno imamo dodirnih točaka. Evo, na primjer, sa Srđan gradom. To što mi svjetonazorno smo različiti na komunalni život grada možda ne bi trebalo toliko utjecati. Ali opet kažem, to je jedno je što ja razmišljam i kako ja stvari vidim, a drugo je politička odluka koju će u konačnici donijeti stranka, odnosno naš koordinacijski tim u Dubrovniku, i sad to ne bih uopće... A i koalicija je dvosmjerna, svakako mora biti volje s jedne i s druge strane. Znači da ste vi prvi imali riječ, vi biste rekli da može koalicija. Pa ja bih rekao da sam otvoren, dakle ne bih rekao da može koalicija. Aha, ipak diplomatski, dobro. Naravno, mislim, kako može koalicija... Par mjeseci u Mostu, ali već ste stasali upravo političara. Ne znam što bi značila zapravo ta koalicija. Koja su to programska načela koja bi nas spajala? Bilo s kim. Dakle, ne postoje ni sa HDZ-om, ni sa Srđom, ni sa SDP-om, ni sa DDS-om, znači, i ostalima. Na lokalne izbore Most ide samostalno. Svakako, mi na lokalne izbore ćemo ići samostalno, kao što ćemo se naravno uključiti i u predstojeće parlamentarne izbore, bilo da se radi o Saboru, bilo da se radi, znači, o hrvatskim parlamentarnim izborima ili europskim. Znači, možemo očekivati dolazak uskoro vrha samog stranke, jer već vidimo da su počele te nekakve pripreme za parlamentarne izbore. Sigurno će biti toga. Očekujete li nekako visoko mjesto na listi u smislu odlaska u Sabor? Ne, ja ne očekujem ništa. Ne očekujete, ali je li priželjkujete? Možda imate li ambicije? Nema doista tu nikakvih želja. Dakle, sve inače, kako i do sad, radimo razgovorom, i u buduće ćemo raditi razgovorom, i osobito ću kod slaganja tih lista inzistirati na tome da to bude doista, da budu ljudi koji su kvalitetni i koji su, pa, delom naravno prepoznatljivi u javnosti, ali na prvom mjestu da nisu se mačali, ajmo tako reći, nečim, jel? Što uvijek vam se može dogoditi neka greška, naravno, kao i u životu inače. S prijateljima, na primjer, birate prijatelje pa se opet može dogoditi neki mali propust. Ali u svakom slučaju, ako me pitate baš izravno, nemam. Niti ću se, nikad se u životu nisam laktao, nigdje. Dobro, ali ako vam ponude, prihvatit ćete mjesto na listi? Ne znam, to ćemo vidjeti. Treba razmisliti još o tome. Dobro, svakako ćemo vidjeti. Rekla sam malo prije, nacionalno, lokalno, velike su razlike. Nećemo puno nacionalno, vjerujem da ljudi mogu popratiti to na nacionalnim vijestima, nacionalnim televizijama. Međutim, kako gledate, stalno su te, česte su prepirke, HDZ i Most. Je li to prava retorika koju biraju Grmoja i Petrov? Pa mislim da... Čini mi se da vi imate drugačiji pristup, zato pitam. Moj pristup je, da, ali nemaju ni Petrov ni Grmoja isti pristup. Da, ali su nacionalni, pa sam zato ih stavila u istu... Dakle, radi se o različitim karakterima ljudi, mi smo različitih karaktera, i netko je borbeniji, netko je izravniji, netko je više okrenut diplomaciji možda ili umjerenijem nekom tonu. Ja sam osobno skloni tom jednom umjerenijem, suradničkom, dijaloškom pristupu, međutim... Urađa li plodom takav ton? Izvrsno pitanje. Ovo se ono kaže, ili ono, hvala na pitanje. Pogodili ste... Nijedan voditelj ne voli da mu se zahvaljuje na pitanje. Pogodili ste, ali ne, stvarno ste pogodili u sridu sa pitanjem. Mislim da ne urađa plodom, jer je očito hrvatska javnost, odnosno naše biračko tijelo, možda sklonije ovako jednom zanimljivijem, aktivnijem, pa i agresivnijem načinu pristupu nego nekakvom, nego otvorenosti nekakvom dijalogu i suradnji. Dobro, morate naučiti neke poštapalice koje su onako ključne, zvučne, mediji to prenesu. Ali je to rade svi. No, onda će, znači, da želite biti kao svi ostali, recimo, ili neki, ne, mislim da će... Znači, želite biti drugačiji, a po čemu želite da vas ljudi prepoznaju, da kažu, aha, ovo je tipični Most iz Dubrovnika? Po čemu želite da vas prepoznaju? Pa evo, ne znam, to ćemo vidjeti vremenom. Isticali ste se sad vezano za brzu cestu. Je li to nešto na čemu se možete graditi dalje? Da, brza cesta svakako je važna. I mislim da je tu Most vrlo jasan i bitno je da je jasan i bitno je, jako je bitno, a evo ja imam snažan dojam da su ljudi prepoznali tu suradnju zapravo sa građanima, odnosno
prepoznavanje volje građana, što ja ću sada reći, pa možda se nekome neće svidjeti, drago mi je da je to osluhnuo i gradonačelnik naš. Nije baš bilo, mada on kaže da je od početka, nije baš bilo od početka tako, ali meni je uvijek drago kada čovjek nekako ublaži, pa evo i s apartmanima i slično, kad malo ublaži svoja... Znači vama se čini da malo ublaži retoriku od prvih zabrana pa do sada rekategorizacije. Da, pa nije spominjao u početku rekategorizaciju, nije baš spominjao. Mi smo u našem priopćenju baš spomenuli izrijekom ove garaže i takve prostore ali koji ne bi trebalo zapravo dopuštati ili takve bi prostore možda trebalo na takve mjesta ići, nikako na obiteljski smještaj kao način prihoda i način turistički pristup. Ali želim zapravo reći kako mi je drago kada ljudi promijene svoje mišljenje, jer i ja volim sebe vidjeti u trenucima, u nekim momentima kada promijenim mišljenje ako me netko uvjeri da je nešto bolje. Zašto se tu moramo osjećati povrijeđenima ili manje ono nešto me sad, neku taštinu mi je dirnuo? Ne. Pa ne, nemam ja najbolja rješenja, niti ja sve znam. Dobro, ali u svijetu politike teško je priznati, teško je ne biti egocentrik. Ali dobro, kad smo se sad dotaknuli gradonačelnika Mata Frankovića, spomenuli ste ga bili i ranije, kako gledate na njegov rad? Evo, vi ste sad MOST Dubrovnik, iako ste u Županijskoj skupštini, pa je ovako malo čudno razgovarati o baš gradskim temama sa vama. Međutim, kako biste vi ocijenili njegov rad? Zaslužuje li on još jedan mandat na čelu Dubrovnika? Što mislite? Ne. Zašto? Mislim da ne zaslužuje. I mislim da ne bi bilo dobro. Mislim da je od početka, dakle, kao što svi mi, kao što ja imam nekakav put, jeli, nekako put sazrijevanja u nečemu, tako ima i on. To je tako normalno, ali mislim da se stvari koje se događaju u gradu događaju prilično stihijski. Odnosno da se od prilike do prilike, od slučaja do slučaja, od teme do teme, zapravo na jedan bombastičan način izvlače neke stvari koje u tom trenutku su oportune, odnosno koje u tom trenutku nose neku korist. I mislim da to nije dobro. Ovo se sad ne odnosi samo na aktualnog gradonačelnika, nego i na prethodnike. Dobro, ja sam pitala za aktualnog. Da, ne postoji, ali to je nešto što, naravno, vi ćete možda sad mi reći, ali to nije baš politički primjereno i to se tako u politici ne radi, a ne znam, evo, nisam ja toliko u politici. Da bi ja rekao, pratim, nisam nije u politici. Tako je, ali ipak pratite. Ja recimo smatram da bi mnoge stvari za život grada, od komunalnih do onih demografskih mjera, trebalo zapravo razmatrati na jednoj višoj razini i sveobuhvatnije. Znači, uvažiti svakako struku, ali zahvatiti što šire struku i dionike koji sudjeluju u tome. Znači, to su i druge političke opcije, jer promijenit će se vlasti, što onda imamo, bilo na kojoj razini, ali recimo u gradu Dubrovniku. Znači, dođe nova vlast i onda kaže, a ne, mi sad više nećemo ići tim putem, sad ćemo mi nekako drugčije. Onda dođe treća vlast, sad ćemo, i onda mi se gubimo. Zato nama grad otprilike izgleda ovako. Da imamo nakaradne zgrade, da imamo loše ceste, da imamo problem s parkiranjem, da imamo silna obećanja. Znači, ako otvorite bilo što na portalima, ukucate na internetu, uvijek ćete vidjeti ono, gradonačelnik je 2020. rekao, ove godine sigurno krećemo, imamo građevinsku dozvolu, sigurno krećemo s garažom iz OTP-a. Ovo je 2023. Ali ja znam, korona se dogodila, rekao bi gradonačelnik. On kaže da je to bio izuzetno snažan udar na proračun, da se jednostavno teško od toga oporavi. Najbogatiji grad u Hrvatskoj je imao tako snažan udar. Onda nešto tu nije bilo u redu, onda nije istina da smo bili najbogatiji grad. Nešto tu ne štima. Znači, tu nisu stvari čiste. Korona je sigurno utjecala na mnoge stvari, ali prvo, mjere za koronu je netko donio. Nisu pale s neba. I sudjelovaju si u tome. I smatrao si da je to tada imao si svoje razloge, u to sad neću ulaziti. Ali ako već se volimo hvaliti nekakvim uspjesima, onda baš da nikad ono ne kažeš da mi ćemo, svi ćemo reći ono kao pa da imamo mi još puno toga za napraviti. Želimo, nismo baš sa svime zadovoljni, ali zapravo smo sve napravili jako dobro, pa nismo.
Tako da, mislim samo kritičnost je nešto što ne viđamo baš ne. Jako često. Tako je. Već ste krenuli nekako govoriti o tim aktualnim lokalnim projektima, pa moramo da pitati, spominjali jesmo sada ove nove apartmane. Grade se novi domovi umirovljenika, gradonačelnik kaže evo ulažemo u sport, ulažemo u pomalo u sve. U što se trenutno ne ulaže po vama, a trebalo bi? Ne znam koliko se ulaže u sport. Mislim da je to jedna od tema koje uvijek su napuhane, tema uvijek na gradskom vijeću. Ali su napuhane u pozitivu, a zapravo se ne događa taj pomak. Mi nemamo stadion, mi nemamo kvalitetnu sportsku dvoranu, sve će to biti. Ma, sve će biti. I to se nekako što će biti usmjerava da krene onog trenutka kad je zgodno. Je li? Dolaze izbori, sad ćemo reći, vidite, mi smo s tim krenuli. Ili namještamo da to traje 4 godine radovi, recimo placa u Gružu, da se radi toliko dugo. Zašto? Koji je razlog? Trebalo bi biti 9 mjeseci, pa vidit ćemo. Već su najavili kašnjenje, ali... Da, najavili su kašnjenje, a sad je to, onda je bila korona, onda je rat u Ukrajini, pa onda inflacija, pa onda, dakle, uvijek imamo nekakva opravdanja, ali onda, zašto, čemu onda uopće to čvrsta obećanja, zašto se to događa? Mislite li vi da bi vi to bolje napravili? Ali, ako ste me već pitali, pa ovako, ja recimo ne bi se usudio obećavati. Ja bih rekao što mi želimo. Znači, napravili bi ranije želimo, obećanja. Sigurno. Dakle, što želimo u, ne znam, 4-godišnjem mandatu i onda naravno reći ljudima, ako vi ovo, ako se s ovim slažete, a za važna pitanja, za prijeporna pitanja, mislim da bi trebali ići na referendum, za prijeporna pitanja. Referendum isto koštaju. Sve, kako kažu, novac. Demokracija košta. To je odgovor HDZ-a. Za sve što njima odgovara, demokracija košta. Pa vjerojatno ne bi imali ništa protiv onda. Volite citirati HDZ? Ali, ne, nisu to citati HDZ-a, nego to oni nas 30 godina, neću sad reći jednu riječ grubu, tako, zabavljaju nas. Da, uživo smo u programu, pa ne bi bilo baš preporučivo, nema nas, pip. Tako je, ali kad ste već konkretno pitali, recimo, da, što bi, pa imaju tri stvari koje su međusobno jako povezane. A to su? Centar, dakle, koji je obećan bio odavno da će se napraviti, dakle, centar za pomoć u zajednici osobama sa potrebama, azil za životinje i Grabovica, odnosno odlagalište otpada. To je vezano sve jedno s drugim. I samo govore, kad se ovo, onda ćemo to, onda ćemo to, onda ćemo to. Roditelji kojima je nasušna potreba toga centra, njima je danas kasno. Jučer im je kasno. Nažalost, neki su i pokojni. Da, nažalost. Evo, doista apeliram na sad vlast da doista naprema, neka stave ploču, mi smo to napravili, sredili smo to. Samo da se napravi. Im. Samo da se napravi. Idemo kratko na reklame pa se vraćamo u studije. I natrag smo u studiju još posljednjih par minuta razgovora sa Josipom Mikušem. Evo ovako, razgovarali jesmo o različitim temama. Županijska skupština, tu ste vijećnik. Što mislite o radu župana? Razgovarali smo o gradonačelniku. A što je sa županom? Zaslužuje li on još jedan mandat? Dakle, ako gospar Mato Franković ne zaslužuje treći mandat, onda bih mogao reći da gospar Nikola Dobroslavić također nije zasluživao treći, možda ni drugi. Eto. Znači, nemate baš neke onako hvalospjeve za reći na njegov račun? Ne, ne. Gospar Nikola Dobroslavić je jedan jako zgodan, drag čovjek za kojega bi bilo puno bolje možda da je radio nešto drugo, ali eto, bio je očito izbor tada iz nekih razloga. Ekipe koja se ide sa tim što zapravo na čemu HDZ je utemeljen, mogu slobodno reći, to je klijentelizam, korupcija i nepotizam, i onda kad tako nađete nekoga koji je ok, onda ćete naravno ga gurati dalje. Mislim da je gospar župan uvijek isti u izričaju. Znači, kod njega je sve, ali doslovce sve što dolazi iz usta oporbenih vijećnika, skoro sve je politikanstvo.
Dakle, to je odgovor na sve što ne odgovara. Ako ti nešto ne odgovara, odmah je to politikanstvo. Neuvažavanje mišljenja, pa čak i onih, recimo, amandmana koji idu doista u dobrom nekom smjeru. Sjećam se da je to bio slučaj na prošlom proračunu. Isto tako, bilo je nekoliko tih amandmana koji su doista bili smisleni. Pa nema veze od kuda dolaze. Ajde, ne moraš uzeti taj iznos, prepolovi, pa nešto usmjeri. Malo drugačije. Na koliko ste vi sjednica bili? Što mislite ove godine, to jest ovog saziva? Nisam bio, evo sad ću reći na koliko nisam bio na 3 sjednice. Na 3 sjednice? Da. Mi imamo drugačiju evidenciju. Mm-hmm. Bili ste nazočni na 9 od 15, znači na 6 da niste 6, bili. Da, moguće, jer nisam bio na svečanim sjednicama, nisam dolazio. Prilično da. Jeste aktivni, ali možete li biti aktivniji? Koliko mislite da se ističete? Ovako, uvijek možete biti aktivniji. Samo što mi, za razliku od profesionalnih političara, dakle mi vijećnici, zapravo imamo svoje poslove. I ja inače volim ljudima uvijek reći da je na prvom mjestu nekako obitelj. Pa je onda tvoj posao. Dobro, vi ste preuzeli dužnost, to jest u nekako... Da, preuzeo sam dužnost. Da budete u županijskoj skupštini. Biću vrlo jasan. Dakle, ako radim ja svoj posao, a taj posao uključuje terenski dio, odlaske na teren. Recimo, evo, sljedeći tjedan, cijeli tjedan sam u okviru jednog projekta na terenu na Lastovu. Bit će županijska skupština u petak, 13. sazvana je. Ja sam na Lastovu na terenu. Dakle, što ću da ja onu svoju plaću koju zarađujem zapravo i zašto me građani plaćaju iz državnog proračuna koji dobivam kao nastavnik na sveučilištu i znanstvenik, ja ću reći to sad nije bitno, ali ovo je bitno, a na županijskim skupštinama, nažalost, vi nemate uopće puno mogućnosti doći do riječi, niti izreći ono što vam ljudi kažu iz nekih sredina ili odakle. Dobro, ali zar nemate vijećnička pitanja, imate rasprave? Jeste li kad gledali Županijsku skupštinu? Pa vidjeli ste... Sat vremena znamo, ko stigne, stigne, pa onda na sljedeću sjednicu ko stigne, stigne. Bile su 3 županijske skupštine zaredom, mislim u slijedu, kad su bile, bez ijednog novog vijećničkog, odnosno prijavljenog pitanja, jer se nakupilo tih prijavljenih. Dakle, ako vi imate nešto pitat sad, jer je sad bitno, što meni vrijedi ako ja to pitanje idem postaviti za 3 mjeseca? Koristite li priliku da postavite pitanje pisanim putem, pa da onda dobijete pisani odgovor? Ne, do sada to nisam koristio. Iskreno, zašto? Iskreno ne vjerujem u takav način postavljanja pitanja. Zašto? Ali pa postavite pitanje i dobijete odgovor. Ako ne dobijete u zakonskom roku, onda ih neko i opomene. Da, zato što se vrlo često događa da odgovori ne dođu. Pa dobro, opet... ako ne dođu, onda se imate kome žaliti. Imate dokaz da ste poslali pitanje. Dobro, i onda što ćemo s time? Pa požalite, obratite se vi nama, medijima, mi ćemo vam riješiti sve probleme. Aha, dobro, ali mehanizmi postoje, barem su tako zapisani u županiji. Postoje mehanizmi, inače mehanizmi postoje, zakoni, postoje propisi, postoje mehanizmi. Ali je stvar u tome što se mi njih ne pridržavamo, odnosno onaj koji je dužan nešto napraviti, taj to ne radi i niko nikome ništa. Ne snosi nikakvu odgovornost. Kad je netko snosio odgovornost u ovoj zemlji zbog nečega što je loše napravio? A svi volimo reći, a pogotovo oni koji su na poziciji vlasti, kaže odgovorno tvrdim. Što to znači odgovorno tvrdim? Pa lijepo zvuči. Pri samom smo kraju emisije. Dolazite li na sljedeću onda sjednicu? Ne dolazite, to je sigurno. Na terenu sam. Biću na terenu, a ako evo uspijem, ako mi se poslože zvijezde i budući je riječ o Lastovu, i dobijem dopuštenje od voditeljice projekta, onda ću doći. Onda ćete doći. Naravno, postaviti vijećničko pitanje ako stignete i naravno sudjelovati u raspravi. Dakle, mogu sa sigurnošću reći da od mene vijećničkog pitanja ovaj put nećete čuti, jer neću doći uopće u mogućnost. Ipak nećete postaviti. Doći na red. Znači, već znate. Ako dođem na sjednicu, neću doći u mogućnost. Sigurno. Mislim, čisto da znamo zbog javnosti na koji zašto? Način vrlo znate da nećete. Zato što vi postavite pitanje i sad je evo u prijedlogu novi pravilnik koji će biti još rigorozniji, još stroži, još gori zapravo za nas vijećnike. Prijedlog do duše, dobre. Vidjet ćemo što će na kraju biti usvojeno, ali je stvar u tome da ako postavite pitanje, eventualno imate mogućnost 3 minuta, znači eventualno 3 pitanja maksimalno. Pa morate brzo govoriti onda, isto kao sada jer smo na kraju emisije. A župan može vama odgovarati ako želi pola sata.
Ali neće vama to sigurno odgovarati pola sata, ali na ono pitanje iz pozicije vlasti će odgovarati 20 minuta. I gospodin Mikuš, hvala vam puno na gostovanju večeras. Pojede vrijeme. Hvala pojede vam, vrijeme i nama večeras. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnji. Svakako ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije.